Jesam li ili nisam zaključao auto? Odgovor na to pitanje sada vam je nadohvat ruke. Zaključavanje i otključavanje vam pokazuje je li vaše vozilo zaključano ili ne, te jesu li vam prozori otvoreni ili ne. Vozilo možete zaključati izravno iz aplikacije. Aplikacija također prikazuje ostale bitne podatke o vozilu, kao što su trenutačna potrošnja goriva ili preostali doseg. Aplikacija Škoda Connect vam prikazuje je li vaše vozilo zaključano ili ne. Pokrenite aplikaciju Škoda Connect, pomaknite do vrata i svjetla, gdje možete vidjeti je li vozilo zaključano ili otključano. Dodirnite ikonu za zaključavanje i unesite e-spin, a vaše će se vozilo zaključati. Vozilo možete i otključati ili pak provjeriti jesu li prozori zatvoreni i svjetla isključena. Želimo vam ugodno putovanje uz Škoda Connect zaključavanje i otključavanje i nadamo se da uživate u svom novom vozilu marke Škoda. Škoda. Simply clever.